Na tržnica najviše prometa ima subotom i nedjeljom, a preko tjedna gotovo pa ništa, kažu građani i malobrojni prodavači. Nezadovoljni su jer se o obnovi priča već dulje vrijeme, pa nisu sigurni hoće li se ovaj put ostvariti. Znate kaj, 40 godina ja slušam ovo da se tržnica uredila, 40 i više godina, od toga ništa. Bilo bi lijepo da se uredi. Špansko se je uredilo, Gajnice se je uredilo, Utrine su se uredile već 3 puta, a Vrapče ništa. No čini se da je i tržnica Vrapče došla na red. Idejno rješenje obnove napravljeno je u sklopu programa revitalizacije malih tržnica grada Zagreba. Tržnica je zamišljena kao jedna nadstrešnica uz park, ima 2 etaže, prizemlje i podrum. U prizemlju su zatvoreni prodajni lokali i veliki otvoreni natkriveni prodajni prostor s prodajnim klupama, dok je u podrumu garaža za parkirališne potrebe garaže. Pa to bi bilo jako lijepo, budemo vidjeli bude kaj s toga, ali ne bude. To već 40 godina objašnjavaju i obećavaju da se obnovilo i nikak. Što vi mislite, hoće li neće? Obećanja su obećanja. Obećanja, ludom radovanje, vidit ćemo. Gradnja tržnice trebala bi stajati između 8 i 9 milijuna kuna. Iz vijeća gradske četvrti su zadovoljni jer je ovaj projekt prvi put ujedinio cijelo vijeće i jednoglasno žele promijeniti stanje. Ovo je jedna lokacija koja po noći služi za izbjegavanje. Znači tu ljudi ne prolaze, mračno je, postoji okupljalište sumnjivih tipova, a kad se preuredi i kad se napravi onako kako smo zamislili u idejnom rješenju, postoji će mjesto okupljanja. Dakle, tijekom ove godine će se osigurati financijska sredstva za izradu kompletne projektne dokumentacije, nema nikakvih imovinsko-pravnih sporova, a u planu je dakle i osigurat će se sredstva u 2020. godinu za njenu kompletnu izgradnju. Nova tržnica bila bi mjesto za okupljanje građana cijelog kvarta Vrapče. Klupe će biti pomoćne, pa se dio tržnice može pretvoriti u javni prostor za razne događaje.